Zamislite scenu. Otvarate hladnjak, tražite nešto brzo za jelo i pronalazite jogurt. Izgleda dobro, tekstura se čini savršena, čak ga i pomirišete za svaki slučaj i miriše dobro. Točno onako kako bi jogurt trebao mirisati. Ali tada, iz navike, pogledate poklopac. I tamo je. Datum. Piše jučer. U tom trenutku nešto se mijenja u vašem mozgu. Sumnja se uvlači poput žohara u kuhinju. Hoće li biti sigurno? Da li da riskiram? Što ako mi naškodi? Na kraju, uz uzdah rezignacije, bacate ga u smeće. Još jedan savršeno jestiv jogurt koji se pridružuje tisućama milijuna tona hrane koja svake godine završi na odlagalištu zbog malog otisnutog broja. Bilijuni dolara u savršeno dobroj hrani, bačeni. Što ako bih vam rekao da većina tih datuma ne znači ono što mislite? Što ako bih vam ispričao da ih proizvođači stavljaju mnogo prije nego što je potrebno, ne da bi zaštitili vas, već da bi zaštitili sebe? Danas ćemo otkriti što ti datumi stvarno znače, odakle dolaze i zašto su, u mnogim slučajevima, vaša osjetila mnogo pouzdanija od bilo kojeg broja otisnutog na pakiranju. Počnimo. Svijet prije datuma, kada je miris bio zakon. Da bismo razumjeli fenomen datuma isteka, moramo putovati natrag u vrijeme, jako daleko, u doba kada nisu postojali supermarketi, ni plastična ambalaža, ni etikete s brojevima. Tijekom goleme većine ljudske povijesti, jedini način da se sazna je li hrana sigurna bio je korištenje alata koje nam je priroda dala. Osjetila. Naši preci su mirisali mlijeko prije pijenja. Ako je mirisalo kiselo, nisu ga pili. Promatrali su meso. Ako je imalo čudnu boju ili ljepljivu teksturu, odbacivali su ga. Dodirivali su kruh. Ako je bio tvrd ili splijesni, znali su da ga ne smiju jesti. I, u krajnjem slučaju, probali bi mali zalogaj i čekali. Ljudsko tijelo je, tijekom tisućljeća, bilo najbolji detektor pokvarene hrane koji je postojao. I funkcioniralo je. Tijekom ovog dugog razdoblja ljudi nisu bacali hranu jer im je neki datum to rekao. Hrana se bacala kada je stvarno bila loša. I to se događalo mnogo rjeđe nego što se događa danas, jer se osim toga sve iskorištavalo. Stari kruh se pretvarao u juhu, prezrelo voće u džem, kiselo mlijeko u sir. Ništa se nije rasipalo jer je sve imalo vrijednost. Paradoks našeg vremena je da, što se više oslanjamo na brojeve otisnute na pakiranjima, to se više isključujemo iz naše prirodne sposobnosti procjene hrane. Delegirali smo datumu odluku o tome je li nešto jestivo ili nije. I čineći to, zakržljali smo instinkt koji nas je pratio stotinama tisuća godina. Miris, vid, dodir, besplatni i nepogrešivi alati zamijenjeni su brojem koji, kao što ćemo vidjeti, ne znači ono što mislimo. Zašto smo počeli stavljati datume na hranu? Datumi na hrani nisu oduvijek postojali. Oni su iznenađujuće nedavni izum, koji jedva premašuje 1 stoljeće života. Sve je počelo s industrijskom revolucijom i radikalnom transformacijom načina na koji proizvodimo, distribuiramo i konzumiramo hranu. Prije industrializacije, većina ljudi je kupovala svoju hranu lokalno, od proizvođača koje su poznavali, na tržnicama na otvorenom. Mlijeko je dolazilo od krave iz susjedstva, povrće iz vrta susjeda. Ali kako su gradovi rasli i lanci opskrbe se produžavali, hrana je počela putovati stotinama kilometara, provoditi tjedne u skladištima i biti kupljena od strane milijuna ljudi koji nikada neće upoznati proizvođača. Proizvođači su se suočili s novim problemom. Kako jamčiti da će proizvod proizveden određenog datuma stići do potrošača u optimalnim uvjetima tjednima ili mjesecima kasnije? I još važnije, kako se zaštititi od mogućih tužbi ako se netko razboli zbog proizvoda koji je predugo stajao na polici? Rješenje je bilo uvođenje datuma. Ali ovdje je ključ koji gotovo nitko ne zna. Prvi datumi nisu bili upozorenja o sigurnosti. Bili su markeri kvalitete. Proizvođači su se htjeli osigurati da potrošač proba njihov proizvod u optimalnom trenutku kada su okus, tekstura i aroma bili na svom vrhuncu. Nije bilo pitanje, ako pojedete ovo nakon ovog datuma, umrijet ćete. Bilo je pitanje, ako pojedete ovo nakon ovog datuma, možda neće imati tako dobar okus kao što bi trebao. Ova razlika, koja se čini kao mala nijansa,
zapravo je ključ cijelog globalnog nesporazuma o datumima isteka. Ono što je rođeno kao savjet o kvaliteti pretvorilo se u umu potrošača u nepremostivu crvenu liniju sigurnosti. Zamka konzervativizma kako se tvrtke igraju na sigurno. Postoji još jedan faktor koji još više pogoršava zabunu. A to je da proizvođači, iz razloga koje ćete sada razumjeti, stavljaju datume mnogo ranije nego što bi to bilo strogo potrebno. To je ono što bismo mogli nazvati industrijski konzervativizam. Zamislite da ste direktor kvalitete u velikoj prehrambenoj tvrtki. Morate odlučiti koji datum staviti na svoje proizvode. Ako stavite vrlo dalek datum i netko se otruje jer se proizvod pokvario prije predviđenog vremena zbog kvara u transportu ili skladištenju, tužba pada na vas. Pravne posljedice i posljedice po imidž brenda mogu biti razorne, ali ako stavite vrlo blizak datum, vrlo konzervativan, rizik nestaje. Iako proizvod izdrži savršeno još 3 mjeseca, vi ste rekli da izdrži samo 1. Pravno, vi ste pokriveni. Potrošač koji ga pojede nakon vašeg datuma, to čini na vlastitu odgovornost. Što mislite što bira većina tvrtki? Točno. Biraju konzervativnu opciju. Dodaju ogroman sigurnosni razmak, ponekad udvostručujući ili utrostručujući stvarno vrijeme koje bi hrana mogla trajati u optimalnim uvjetima. I taj razmak, ta industrijska opreznost, prevodi se u milijune tona savršeno dobre hrane, koja završi u smeću, jer ljudi vjeruju da je datum apsolutna istina. Razmislite o konzervi. Konzervirana hrana, ako konzerva nije udubljena niti zahrđala, može trajati godinama, čak i desetljećima, nakon otisnutog datuma. Proces konzerviranja uklanja sve mikroorganizme i hermetički zatvara sadržaj. Dokle god je konzerva netaknuta, ono unutra se ne kvari. Može izgubiti okus, teksturu, boju, ali ne postaje opasno. Međutim, milijuni konzervi završe u smeću svake godine jednostavno zato što su premašili datum koji je stavio proizvođač koji je radije bio oprezan nego riskantan. Isto se događa s tjesteninom, rižom, suhim mahunarkama, čokoladom, medom. Svi ovi proizvodi, ako se pravilno skladište na suhom i hladnom mjestu, mogu trajati mnogo dulje nego što piše na etiketi. Ali ljudi to ne znaju. I bacaju. Ali prije nego što otrčite pojesti sve što nađete u smočnici, moram uputiti ključno upozorenje. Jer nisu svi datumi isti. Postoji golema razlika, ponor značenja, između najbolje upotrijebiti do i roka trajanja. Miješanje tih pojmova, njihovo zbunjivanje, može vas dovesti do 2 jednako ozbiljne pogreške. Bacanja hrane, koja je još uvijek savršeno sigurna, ili još gore, čuvanja i konzumiranja nečega što se doista može pretvoriti u opasnost za vaše zdravlje. Sada ćemo raščlaniti taj tajni kod koji proizvođači tiskaju na pakiranja, taj kriptični jezik koji gotovo nitko ne zna ispravno protumačiti. Naučit ćemo čitati između redaka, razlikovati ono što je sigurno od onoga što nije i otkriti koje su namirnice praktički besmrtne. Jer će vam vaš novčanik i planet biti zahvalni. Najbolje upotrijebiti do naspram roka trajanja razlika koja mijenja sve. Dolazimo do srca problema, do srži globalne zabune. Na pakiranjima hrane pojavljuju se 2 fraze koje se čine sličnima, ali koje zapravo pripadaju potpuno različitim svemirima. Miješati ih je kao pomiješati prometnu kaznu sa smrtnom presudom. Pretjerujem, ali ne toliko. Prva fraza je najbolje upotrijebiti do. Dobro obratite pažnju na ključnu riječ. Najbolje. Ne kaže ne konzumirati nakon, kaže najbolje do. Što to znači? Znači da vam proizvođač daje savjet o kvaliteti, a ne upozorenje o sigurnosti. Govori vam, hej, do ovog datuma ovaj će proizvod biti u svom optimalnom trenutku okusa, teksture i arome. Nakon ovog datuma možda će početi gubiti neka od tih svojstava, ali ne postaje opasan. To je kao kada kupite bananu. Možete je pojesti kada je savršeno žuta, ili je možete pojesti kada već ima smeđe mrlje. Okus je drugačiji, tekstura je drugačija, ali vas neće ubiti. Namirnice s oznakom
najbolje upotrijebiti uključuju većinu pakiranih neperivih proizvoda. Tjesteninu, rižu, mahunarke, kekse, čokolade, konzerve, ulja, umake u bocama, pića. Svi ovi proizvodi, nakon tog datuma, mogu pretrpjeti promjene. Čokolada može razviti onaj bijelkasti sloj zvan bloom, što je samo masnoća koja izbija na površinu. Keksi mogu postati manje hrskavi. Ulje može postati malo užeglo, ali ništa od toga vas neće poslati u bolnicu. Jednostavno, neće biti u svom najboljem izdanju. Druga fraza je radikalno drugačija, rok trajanja. Ovdje nema najbolje, nema dvosmislenosti. Ovo je stvarno upozorenje o sigurnosti. Odnosi se na svježu i lako kvarljivu hranu, svježe meso, ribu, morske plodove, svježe mliječne proizvode, neke gotove proizvode koji nisu bili podvrgnuti intenzivnim postupcima konzerviranja. U tim namirnicama patogene bakterije mogu se brzo razmnožiti nakon određenog datuma, osobito ako hladni lanac nije bio savršen. Nakon roka trajanja, rizik od trovanja značajno se povećava. Ovdje je preporuka jasna. Ako je prošao datum, iako proizvod izgleda dobro, ne riskirajte. Bakterije koje uzrokuju teška trovanja ne mijenjaju uvijek miris ili okus hrane. Može izgledati savršeno, a biti kontaminirano. Zato sljedeći put kada budete imali pakiranje u ruci, dobro pogledajte koju frazu koristi. Ako piše najbolje upotrijebiti koristite svoja osjetila. Ako piše rok trajanja, poštujte datum. To je prvi veliki ključ za prestanak nepotrebnog bacanja hrane. Koji proizvodi prkose vremenu? Postoji posebna kategorija namirnica koja zaslužuje poseban spomen. To su one koje bismo mogli nazvati besmrtnima. Proizvodi koji, ako se pravilno skladište, praktički nikada ne istječu. Mogu trajati desetljećima, čak i stoljećima, a da ne postanu opasni. Poznavanje njih jedno je od najboljih oružja protiv rasipanja. Neprikosnoveni kralj besmrtnika je med. Pronađene su staklenke meda u egipatskim grobnicama starim više od 3000 godina, a arheolozi koji su ih otvorili utvrdili su da je med i dalje bio jestiv. Zašto? Zbog njegovog kemijskog sastava. Med je supersaturirani šećer s vrlo malo vode, što spriječava bilo koju bakteriju ili mikroorganizam da preživi u njemu. Osim toga, sadrži enzime koji proizvode vodikov peroksid, prirodni dezinficijens. Med se može kristalizirati, potamniti, promijeniti teksturu, ali ne trune. Lagana kupka u toploj vodi vraća ga u izvorno tekuće stanje i on je i dalje savršeno jestiv. Zatim je tu bijela riža. Integralna riža, budući da ima klicu, može s vremenom užegnuti jer sadrži ulja. Ali bijela riža, kojoj je klica uklonjena, praktički je vječna ako se čuva u hermetički zatvorenoj posudi, bez vlage i buba. Isto se događa sa soli, šećerom, octom i suhim mahunarkama poput leće, slanutka ili graha. Ovi proizvodi su dehidrirani, što znači da mikroorganizmi nemaju vodu za rast. Dokle god se održavaju suhima i zaštićenima od nametnika, ne kvare se. Suha tjestenina također ulazi u ovu kategoriju. Može postati lomljiva s vremenom, može izgubiti boju, ali ne postaje opasna za zdravlje. Instant kava, čaj, suhi začini, svi oni imaju gotovo neograničen vijek trajanja u smislu sigurnosti, iako s vremenom gube aromatičnu snagu. Poznavanje ove vojske besmrtnika omogućuje vam da kupujete s mirom, skladištite bez straha i, iznad svega, ne bacate ništa samo zbog činjenice da je prošao otisnuti datum, što se stvarno događa kada se hrana pokvari. Da biste donosili informirane odluke, pomaže razumijevanje onoga što se stvarno događa kada se hrana pokvari. To nije crna magija, to je čista znanost. Postoje dvije glavne vrste kvarenja, bezopasno i opasno. Bezopasno kvarenje je ono koje utječe na kvalitetu. S vremenom hrana trpi kemijske i fizičke promjene. Masti oksidiraju i postaju užegle, što proizvodi neugodne mirise i okuse, ali ne i toksične. Škrobovi se degradiraju, čineći da kruh postane tvrd. Pigmenti se raspadaju, mijenjajući boju. Može se pojaviti plijesan na površini nekih namirnica, ali nisu sve plijesni opasne.
Mnoge su samo estetski neprivlačne i mogu se ukloniti. Ova vrsta kvarenja je ona koju anticipira najbolje upotrijebiti do. Opasno kvarenje je druga priča. Uzrokuju ga patogene bakterije poput salmonele, listerije, E. coli ili bakterije botulizma. Ove bakterije ne mijenjaju uvijek miris, izgled ili okus hrane. Možete imati pileći file koji miriše dobro, a pun je salmonele. Zato svježa i kvarljiva hrana ima rok trajanja i zato ga treba poštovati. Ključ je u razumijevanju koju vrstu hrane imate ispred sebe. Prerađena, dehidrirana, konzervirana hrana ili hrana s visokim sadržajem šećera ili soli neprijateljska su okruženja za bakterije. Svježa, vlažna hrana bogata proteinima je bakterijski raj. Koristite glavu, koristite osjetila, ali prije svega koristite znanje o tome koju vrstu datuma gledate, koliko novca bacate u smeće. Dolazimo do dijela koji boli, onog koji se tiče novčanika. Jer sve ovo nije samo filozofsko ili ekološko pitanje, to je pitanje stvarnog novca. Brojke o globalnom rasipanju hrane su vrtoglave. Procjenjuje se da 1/3 sve proizvedene hrane na svijetu završi u smeću. To je otprilike 1300 milijuna tona godišnje. U ekonomskom smislu govorimo o gotovo $1 bilijun godišnje. 1 bilijun s B kao barbarstvo. Ali vratimo se na ono domaće, na vaš dom. Prosječno kućanstvo u razvijenoj zemlji baci u smeće između 500 i 1000 eura u hrani svake godine. Da, dobro ste pročitali. Svake godine mogli biste bacati protuvrijednost mobilnog telefona srednje klase, nekoliko večera u restoranima, vikend odmora. Sve zbog brkanja datuma, zbog neznanja tumačenja etiketa, zbog neutemeljenog straha. A tu je i ekološki trošak. Proizvodnja sve te hrane koja se nikada ne konzumira zahtijeva obradivo zemljište, vodu, gnojiva, energiju, transport. Kada je bacimo, ne rasipamo samo hranu, rasipamo sve resurse koji su uloženi u njezinu proizvodnju. Osim toga, hrana na odlagalištima se raspada i stvara metan, staklenički plin mnogo snažniji od ugljičnog dioksida. Rasipanje hrane odgovorno je za otprilike 8% globalnih emisija stakleničkih plinova. Kada bi rasipanje hrane bilo država, bilo bi 3. najveći emiter na svijetu, odmah iza Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Učenje ispravnog tumačenja datuma nije samo čin domaće inteligencije. To je čin ekonomske i ekološke odgovornosti. To je prestanak bivanja dijelom problema kako biste počeli biti dio rješenja. Zato sljedeći put kada otvorite hladnjak i naiđete na taj jogurt koji stoji 1 dan više, zastanite na trenutak i udahnite jer sada znate tajnu. Sada možete gledati to pakiranje drugim očima. Možete odlučiti s kriterijem, a ne sa strahom. Možete uštedjeti novac, smanjiti svoj utjecaj na okoliš i usput povratiti vezu s hranom koju smo izgubili.